Dobar dan u novoj emisiji Hrvatska košarka. Sve aktualnosti vezane uz Hrvatsko košarkaško prvenstvo, uz hrvatsku reprezentaciju, uz sve ono što jest hrvatski košarkaški proizvod donosimo i ovoga puta. I drago mi je u ovoj našoj emisiji pozdraviti dva interesantna gosta. Marijan Bagarić i Dino Cinac su sa mnom. Marijane, puno krasnih, velikih uzastopnih pobjeda, a Dino, to je zaista velika stvar. Dva puta već zaredom Fabet igrač mjeseca u izboru trenera, pa ćemo o svemu opširno popričati. Za početak, vjerujem da ste u dobrom raspoloženju. Sve ide nekako sjajno. Super. Da. Evo, prije svega hvala na pozivu i pozdrav vama i vašim gledateljima. Dino, u svakom slučaju, rekoh, dva puta za redom ostvariti tako nešto, a tu repeša i svi naši treneri donose sud, je velika stvar. Pretpostavljam da tako i rezoniraš. Pa da, prije svega to je velika stvar, jer to donose ipak tu odluku jedni ljudi koji su cijeli svoj život u toj košarci. Ta odluka ima na kraju nekakvu težinu. Veliku težinu u svakom slučaju. Jezda dolaze malo pred kraj moje karijere sve te individualne nagrade, ali eto, ništa, mogu reći da sam bio strpljiv i sad to sve dolazi nekako. Dobro, uz onu frazu, bolje ikada nego nikada, definitivno je velika to stvar. Populariziramo Hrvatsko košarkaško prvenstvo, pa ćemo na takav način i otvoriti. Bilo je jako interesantno ovih dana, imali smo čak i dvije jako interesantne utakmice i ajmo na početku zapravo popričati o onome što je demonstrirala Crevita Junior protiv Splita. Svi smo bacili pogled, barem malo. To je bila nevjerojatna večer sa fantastičnim šutom. Split je u toj utakmici zaista izgubio vrlo visoko i imali su svjetlo-plavi fenomenalni trenutak. Je, evo, Cedevita, odlična utakmica, energetski, šuterska večer izvanredna i Split je naletio stvarno na jednu njihovu odličnu večer i nastradao. Cedevita je pokazala da može igrati sa kvalitetnijim ekipama, imaju takva tijela i kvalitetu. Dino, Cerevitu iz prvoga reda možeš zapravo nama svima protumačiti. Kada igraju ovako, izgledaju moćno. Čak su uspjeli zabrinuti u kupu i Zadar. Da, ta njihova tranzicija stvarno je nezgodna za bilo kojeg protivnika. Evo, ovdje je naletio jedan Split koji vjerojatno i sa tog nekog psihološkog aspekta u vezi te ABA lige, hoće neće u taj play-off gdje im je bila konstantno ta neka borba, otvarala se ta opcija da uđu unutra. Možda nisu ušli ozbiljno u tu utakmicu, a kasnije kad su htjeli, Cedevita se već razigrala. Mi smo isto jedno osjetili kako ih teško pohvatati, pogotovo u ovoj dvorani u Trnskome gdje im očito leži. Da. I jedan jako nezgodan, brz protivnik koji svakome može zapapriti. Iz perspektive trenera možda samo još krajnji čin ove komunikacije vezane uz Cerevitu i uz Split. Iz perspektive trenera ti padovi se događaju. Split je zaista oscilirao ove sezone, bili su povremeno fenomenalni, sada su opet nešto niže. Je, ali evo upravo što Dino govori, fokus na dva natjecanja, taj gust raspored sigurno da utječe na to. Oni su jedna jako kvalitetna ekipa i najbitnije zapravo tek dolazi. Ti porazi neočekivani su nešto što je u sportu standard, što se događa tako da imaju jako dobru ekipu i u Zadar sigurno da su favoriti za finale i možda i za nešto više. A javnost je očekivala svakako i utakmicu između Dinama i Zadra. Dinamo je također momčad koja je osciliralo ove sezone, kao da se ipak kroz tu prizmu utakmice protiv Zadra malo dižu. Dino, radio si na kraju krajeva sa Sesarom. Interesantno svakako jest, vjerojatno sa našim izbornikom, komunicirati. Kako ti se činila ta utakmica, ako si bacio malo pogled? Pa jesam malo uvijek da pogledamo, jer to su sve utakmice koje nama dolaze. Mm-hmm. Tako da je to neki način pripreme naša. Dinamo da, ima sve ove tu rotaciju na nešto manji broj igrača. Pokušavaju naći tu neku konstantu u igri. Mislim da to izbornik sad uspijeva. Isto igraju brzu košarku, teže to je neku protoku lopte. A Zadar ko Zadar, tvrda ekipa, zna se, ima rep i glavu. Trener Jusup to maksimalno hendla i mislim da na kraju očekivani je rezultat, ali isto tako dosta teška izborena pobjeda Zadra, pogotovo jer je Luka ušao u neke probleme sa faulovima rano. Da, sa prekršajima, vrlo rano u 29. minuti. Da, ali eto, imaju kvalitetu, uvijek tu neko drugi iskoči.
Dobro, posebno ćemo još pričati svakako o njima u toj borbi za naslov prvaka, ali Dinamo je prošle godine uspio pobijediti Zadra, bez obzira što je Zadar bio vrlo sličan, ali teško je sa Zadrom igrati svih 40 minuta. Kako to vama izgleda kada se nalaze sa druge strane? Pa Zadar je znači, specifična ekipa i to je se pokazalo dobrim i na višoj razini natjecanja u Aba ligi. I da, šesti su. Da. I oni imaju pet tih dvometraša koji igraju atipično, vanjski igrači igraju unutarnju igru, unutarnji igrači više šutiraju izvana, aktivni su na skoku, igraju pametno, traže tamo pozicije gdje su u prednosti i to stvarno dobro koriste. Trenerski, koliko je to teško zapravo uglazbiti? Čini se da je to jednostavno, kada gledamo neke inserte sa utakmica, da je predvidivo, a opet zapravo fenomenalno. Pa je upravo tako, jako predvidivo, ali učinkovito. Da. I to igrači Zadra stvarno dobro koriste i vjeruju u sebe, trener im vjeruje i pokazuju iz utakmice u utakmicu svoj karakter i odlični su. Dobro, dok se nižu sljedeći inserti ekipa koja će se boriti za naslov prvaka Hrvatske, mi ćemo pokušati opet prodrijeti do toga ima li ta neka finalna utakmica u budućnosti mogućnost da bude dramatična do samoga kraja. Nekako se nameće da bi Zadar i Split mogli biti finalisti. Kako ti to gledaš i može li Cibona ovakva kakva jest, a sada se ozlijedio Radovčić, možda nešto napraviti? Ili Cedevita? Da, sve je izvjesnije da će Cibona ostati u ovoj skraćenoj rotaciji do kraja prvenstva, kao što je i Kup odigrala. Sada što i njihov trener napominje, to je velik broj utakmica. Tu može u svakom trenu doći do neke ozljede, što smo vidjeli nedavno u Šibeniku, gdje su izgubili glavnog playmakera Radovčića, da, koji diktira taj tempo njihove igre i odmah su evo naišli na jedan problem. Sad to će sigurno biti presudno u tome da se oni uključe u borbu između ova dva kluba. I ja mislim da bi bilo očekivano da Split i Zadar budu tu u toj završnici. Da, žao nam je, Radovčić je bio prije tjedan dana ovdje i iskreno se nadamo da će što prije ponovno na teren, da će se boriti na kraju krajeva i s tobom za titulu najkorisnijega igrača uopće prvenstva. Zadar, Split, iz trenerske perspektive, postoji li mogućnost da Split napravi nešto više nego u kupu? Što bi se moralo promijeniti? Pa mislim da postoji. Split je izuzetno kvalitetna momčad i oni finale je finale i ovisi o tom momentu tko ima taj dan veću inspiraciju, to jest u toj seriji. Tako da tu može biti svašta. Iako ne treba otpisati Cibonu, ukoliko se oporave, to je pet iskusnih igrača koji se dobro snalaze u toj situaciji gdje ih je toliko, igraju bez nekog pritiska i tako dalje. Tako da ne bi se čudio da pomrse nekom račune, ali preduvjete da su svih pet zdravih. Jel? Jako mi je interesantno, budući da ste ovdje, što se borite za doigravanje, iako Dubrava prije par tjedana nije izgledala da će moći ući u tu šansu. Ajmo prvo sa Zabokom, zaista ste konstantni, pobjedili Cibonu dva puta ove sezone, nosili se sa ozbiljnim ekipama. Je, evo, nakon lošeg ulaska u sezonu i dovođenja američkog razigravača Nila, stvari su krenule jednostavno na bolje. Da. On se lagano kroz tih par kola uveo u optimalnu formu. Počeo diktirati tempo naše igre. Usvojili smo ideje trenera. I to je evo, bilo presudno. Mislim da krene se na bolje, da se neko stvari te poslože. Imat ćemo prilike sada vidjeti malo i poneki insert sa utakmica ekipa koje se bore za ulazak u doigravanje. Zabog bi tu zaista trebao biti. Kakva ste vi točno snaga ako se uspoređujete recimo sa Cedevitom junior i sa Dinamom? Čini se da su oni zapravo najbliži nečem što vi želite i čemu stremite. Mi smo jednostavno u toj ulozi gdje možemo iznenaditi, pomrsiti nekome račune, na svoj dobar dan nositi se sa svakime, ali eto, nažalost, i ta naša rotacija se na kraju svede na par iskusnih igrača koji moraju iznijeti taj teret i tu je protivniku vjerojatno lakše, koji su fokusirani, znaju odakle udaramo i gdje treba zaustaviti ekipu. Tako da, eto, kad igramo momčadski, kad ta lopta ide i kad, ajmo reći, tu neku ideju našeg trenera da smo svi razigrani i da se ne zna odakle opasnost prijeti, opasni smo i to smo najviše, mislim, dokazali protiv Splita na našem terenu, gdje smo imali puno raspoloženih igrača i eto, na kraju slavili.
Da, Marijane, mi ćemo Dubravu posebno analizirati kasnije, budući da ste predstavnik kluba koji ima 5 pobjeda za redom, ali uopće ta vaša konkurencija od Zaboka do Šibenke i Dubrovnika, kako vam to izgleda? Jesu li to utakmice gdje svaki puta netko može zapravo pobijediti? Čini mi se to sve prilično izjednačeno, a možete dobiti i momčadi koji su iznad vas. Pa, slažem se. Evo, Zabok, kao što je Dino rekao, zamisli i ideje trenera Tomasa, ukoliko to ispoštuju, uvijek mogu biti opasni. Mm-hmm. Mijenjaju obrane, imaju posebne koncepte u napadu, malo drukčije, atipično igraju, ali učinkovito, što mm-hmm. pokazuju i taj rezultat nije slučajan. Jel? Šibenka, ekipa koja je imala puno ozljeda, na kraju sad imaju 5 stranaca, uh-huh. Jako je to teško uglazbiti i mislim da su zbog toga, evo, zbog spleta tih okolnosti, malo doživjeli sad jedan taj, malo su, rekli bi, onako zaronili, ali evo, s ovom pobjedom protiv Cibone su se opet digli. Promjena trenera uvijek dobro utječe na ekipu i evo, vidit ćemo. Dubrovnik donio dubinu, ne samo geografsku. Jako je lijepo da se liga malo raširila skroz na sam jug naše zemlje. Igraju zaista konstantno, imaju dobroga trenera koji participiraju u hrvatskoj košarkaškoj reprezentaciji, igrače koji se nose i sa Dinom za naslov u raznim kategorijama. Kako vidiš Dubrovnik? Dubrovnik, svakako ponovio bi, evo, drago mi je da je Dubrovnik u Premier ligi. To je, ja mislim, samo može biti plus za ovu našu ligu. Mm-hmm. Fino posložena momčad, dobro vođena i igraju dobru košarku. Pogotovo u tom obrambenom dijelu su jako čvrsti. I imaju par iskusnijih igrača i jako, jako dobra momčad. Dobro, borba za ostanak koja se na neki način veže i sa onime što dolazi iz prve lige. Tamo su Kvarner i Osijek, dotaknut ćemo i taj dio, ali ovoga trenutka čini mi se Dino da je Škrljevo ipak u situaciji da je blizu tom pretposljednjem mjestu ili se možda još nešto može promijeniti? Pa je, evo, oni su imali, ja mislim, svoje prilike, nisu ih iskoristili, pogotovo neke utakmice kući od izraznih konkurenata i sad, eto, bez... Mislim da ni njima više nije u cilju to neko zavaravanje, nego moraju prihvatiti tu situaciju. Znači, vjerojatno igrati te kvalifikacije i fokusirati se već i tražiti formu, razigravati svoju ekipu. Ja mislim da će trener to sada početi raditi i davati tim nekim igračima sve više minuta da dočekaju te kvalifikacije spremni. Jer da. Nema više smisla da odgađati to. To je tu, i... to je tu pred vratima. Da. Dubrava je na neki način iz toga izronila i zato ćemo ju posebno pogledati kasnije kroz komunikaciju. Ali Bosko, radio se tamo i zato me zanima zašto jedna ekipa ipak tako duboko otišla na dno, zašto nije participirala do samog svršetka, imaju samo jednu pobjedu? Da, a specifična jedna situacija, mislim, s jedne strane je samo jedna pobjeda, ali s druge strane, opet pozitivna priča što su mnoštvo mladih igrača je dobilo neku priliku. Uh-huh. Minute u Premier ligi koje su, mislim, njima od neprocjenjive važnosti. Pa šta je tu je? Neko mora ispasti. I ako se nastavi sa mladim igračima dogodne u prvoj ligi, super. Da, Katanović je bio jedan od tih mladih igrača. Bilo ih još jako puno. Puno igrača. Katanović, Pavković, Bubalo. Da nekog ne izostavim. Jako puno zanimljivih igrača. Sad je tamo njegovan Lukić. Uh-huh. Tako da, ok priča. Za mlade igrače koliko je to zapravo važno? Jer ne mogu u Zadru, Cibonu i u velikim klubovima dobivati tako veliku šansu? Pa sigurno da su opet trening, ja mislim, na prvom mjestu, ali utakmica je nešto što ti trening ne može ponuditi. Da. I minute na terenu u utakmicama protiv snažnijih protivnika, pa i aba ligačkih momčadi je uvijek dobro došlo. Dobro, kada je Favbet Premier liga u pitanju, mi zapravo sada to već sve češće i ozbiljnije vežemo sa prvom hrvatskom košarkaškom ligom, gdje su nam dvije velike sredine, a to su Kvarner i Osječke vrijednosnica. I Samobor je odigrao jako dobro sa Krunom Simonom i uspio već stići na treće mjesto. Sa svim našim sugovornicima dodirujem tu temu, čini mi se, Dino, da pratite to. To su ekipe koje pa možda bi mogle participirati na samom nekom dnu hrvatskog prvenstva. Kako vam izgledaju? Sigurno da bi. Evo. Da. Jedan Kvarner, to je stvarno i klub posložen od ove godine, koliko sam upućen u sve, i tu su neki igrači sa malo većim košarkaškim, ajmo reći, pedigreom, mm-hmm. koji su igrali na ozbiljnom nivou,
koji su u situaciji da su potekli iz te sredine i u toj nekoj priči povratka kući, našli su svoje mjesto tamo. Upravo im je vjerojatno iznjela svoje ideje, oni su to prihvatili, shvatili su možda da im je bolje biti kod kuće i imati neku stabilnost nego lutati dalje evo, po Europi. I imaju ozbiljnu ekipu koja sigurno može igrati sa svima, a sad te utakmice za ulazak, to se može svesti sve na nekoliko lopti i uvijek mogu biti nezgodne. Ko je bolji, Kvarer ili Osijek? Samobor je treći. Vidit ćemo. Da, definitivno ćemo vidjeti, ali da. Me zanima zapravo ta paralela ekipe koja je očito počela snažno ulagati, jer Marinelli, Čakarun, dobro Štenberger je tu već cijelu vječnost, ali ima još jako dobrih igrača. Čini mi se da zaista ozbiljno žele prema najjačem natjecanju. Pa mislim da im je to, da svi vidimo da im je to ovoga cilj i oni su financijski možda po budžetu i iznad dosta klubova u Premier ligi i ovakvom sastavu Kvarnera je mjesto u Premier ligi. Isto tako i Osijek, jako kvalitetna momčad koja dobro igra, dobili su ih sad dolje u Rijeci i biće to neizvjesno, iako evo, blagu prednost bi dao Kvarneru. Gledamo detalje za utakmice Samobor Osječke vrijednosnice. Kruno Simon je imao 25 poena, puno skokova, asistencija. Evo, Samobor je treći. Sa jednim pravim velikim igračem, kako to zapravo možemo doći praktički na rub Faber Premier Lige? Kako se to čini tebi, Dino? Pa evo, tu kad govorimo o Kruno Simonu, ne možemo reći da je to samo jedan veliki igrač, nego je to stvarno evo, jedna igračina sa jednog najvišeg nivoa koji je došao ovdje odigrati sezonu i mislim da nikom nije iznenađujuće što on sam nosi tu ekipu. Da se razumijemo, tu ima nekoliko dečki koji znaju igrati košarku uz njega. Andalinić i društvo, da. Da, a on zna prepoznati to, podijeliti loptu i nije slučajno. Jedan takav igrač koliko može osvježiti zapravo kada bi došao u tvoju Dubravu? Meni se čini da bi to odmah procvjetalo do razine praktički borbe za prvih šest pozicija. Dobro, puno, znači, neosporno je Krunina uloga tamo, nema tu priče i čak se ne bi ni začudio da pomrse račune nekome od ovih dva kluba koja smo spominjali. Da. Da, bilo bi lijepo. Ali kažem, puno veću razliku mislim da može tamo napraviti nego ovdje. Iako to je igrač sa najviše razine u Europi, iako je on već u poznim nekim godinama, njegovo iskustvo i kvaliteta, naravno da bi učinile priču potpuno drukčijom. Da, naša tema Faber Premier Liga je tema o kojoj uvijek pričamo i ona je uvijek prva. Međutim, sada predstavljamo naše goste i pokušavamo zapravo predstaviti nešto više vama, ako ih znate površno ili nešto slabije. Dino, karijera, eto, 34-35 godina koliko trenutačno imaš, ali svakako je sada to nabubrilo do razine da se zapravo boriš za sve najkvalitetnije pozicije u hrvatskom košarkaškom prvenstvu. Ajmo se sada vratiti u prošlost gdje se sve igrao, širom Europe. Da, igrao sam, evo, krenuo sam sa tim nekim odlaskom u Švedsku. Nakon što sam vidio da sam u Hrvatskoj tu pri vrhu s svim tim nekim isto kategorijama, rezultatski to znalo biti jako dobro i loše, ali da jednostavno nisam se osjećao kao da bi mogao napraviti iskorak prema nekom najvećem hrvatskom klubu i jedina normalna šansa za mene bila otići u Europu i pokušati napraviti neku karijeru, steći ime i eto. Strašno mi je interesantna tvoja pozicija zato što nudimo odgovore i igračima kojih ima puno na hrvatskom košarkaškom tržištu. Koliko se može zaraditi novca kada se ide po Švedskoj, po Sloveniji, po možda još nekim drugim zemljama? Nije to baš lagan kruh? Nije nikako. I sve to neko kad si mlađi kroz te priče drugih starih igrača zvuči lijepo i bajno, ali eto, baviti se sportom u Hrvatskoj, nažalost, postalo je više muka nego užitak, tako da ja se nadam da će se to promijeniti. U skorije vrijeme vidim da ljudi iz Saveza i svi se trude, dižu maksimalno i ovu našu ligu i evo ove sve neke vaše emisije, te sve neke individualne nagrade. To je sve jedan korak prema boljitku košarke i da. Smatram da neće morati ljudi odlaziti u Švedsku i to, nego da će kod kuće imati priliku se dokazati. Kratka paralela, za koliko se tamo može igrati? Zaista, naravno se da nije indiskretno, ali u principu važno za naše dečke koji žele igrati širom Europe, pa da pokušamo to na neki način premjestiti u Hrvatsku na jedan standard koji bi se nosio sa tim zemljama poput Švedske, Slovenije, Slovačke, Rusije, Rumunjske. Da, žalosno je evo da igrači moraju, ne znam, za koje 2000 eura odlaziti od kuće, jer taj prvi ugovor, dok se ti vani ne dokažeš, nitko to ne želi da platiti. Eto,
to je stvarno ono borba te prve godine i onda je dalje sve na tebi. A opet si ti tu u riziku nekih ozljeda u kojim ćeš, kako ćeš ekipu pogoditi, da će biti taj sistem odgovara tebi i sve. I eto, ja sam imao sreće da sam odmah tih prvih godina se gradio kao najbolji igrač lige tamo i kasnije je to prepoznala Krka iz Novog Mesta. Ja sam završio, igrao tu u ABA ligu i tako doslovno da sam, krenuo sam u tim nekim kasnim godinama, ali kroz svega par godina sam došao na jednog nivoa ABA lige i, ajmo reći, postao netko u toj košarci. Ljudi su kasnije to prepoznali. Dobro, to je prilično skromno. Prvi si igrač, prvi si strijelac i zaista ovog trenutka sve su titule na tvojim ramenima, tako da iskreno čestitam. Zabok, kao završna priča ovoga predstavljanja, sredina u kojoj uživaš? Je, sredina u kojoj uživam. Nekako je moja karijera i kretala. Kad sam odlazio prvi put od kuće, bio sam u nekoj prilici da dođem u Zabok, ali eto, tu nisam baš u toj nekoj rotaciji osjetio da ću imati pravu minutažu i onda sam išao ponovno igrati te druge lige i to. I na kraju, u spletu tih nekih okolnosti, opet sam se vratio tu. Sa ljudima iz kluba sam se brzo dogovorio i eto, na kraju, kad je trener Tomas potpisao nešto kasnije nakon mene i pretpostavio sam sam da će sezona biti uspješna za ekipu, jer znam kako su njegove ekipe igrale prije, a kroz odmicanje sezone jednostavno počele stizati te neke individualne nagrade i eto. Nemam šta za reći. Svaka čast, definitivno. A predstavit ćemo malo opširnije i Marijana, jer volim predstavljati zapravo mlade trenere koji imaju ono nešto. A Dubrava je sada počela potencirati vjerojatno ono što ti ili vi, mi smo zapravo na tipa, ćemo tako zapravo se ponašati do kraja našeg razgovora, želiš. 5 pobjeda za redom, ali znam da je bilo prošlosti vezano i uz hrvatske ostale klubove, uz Cibonu, Dubravu, da je bilo i dodira sa mladim hrvatskim reprezentacijama. Je. Pa evo, je, u Dubravi je stvarno dobra situacija. Sad klub je posložen i ja sam zahvalan i zadovoljan što sam dobio tu neku priliku nakon što sam bio u ulozi pomoćnog trenera, treneru Šarinu. I kad smo krenuli, bilo je teško, raspored nije bio dobar, bilo je neke ozljede su postojale i tako dalje. Pojačali smo se malo, ozlijeđeni igrači su nam se vratili, dosta dva bitna igrača, jel, Ročak i Vidović. Dečki od početka rade predano i maksimalno se zalažu i evo, to je s ovih 5 pobjeda došlo na naplatu i svaka im čast i hvala im na tome, jel, ja o njima ovisim. Odlična sredina, kvartovski klub. Čini mi se da ljudi koji rade u klubu onako fino, rezonski i igrački razmišljaju. Mislim da se tu ugodno mogu svi osjećati. Šarinu također čestitamo jer radi dobar posao. Vi sada to nastavljate. Kako vam se čini zapravo Dubrava kao košarkaška sredina? Pa evo da, kao što ste rekli, puno bivših igrača koji su u vodstvu tog kluba. Prvenstveno mislim na Boru Gnjidića i na Krunu, Krunića. Jel? Sigurno da svi ti savjeti koji mi od njih dolaze i od svih ljudi u klubu, a ne bi tu izostavio i čovjeka koji je zapravo zaslužan da se uopće došao u Dubravu i koji mi je sada mentor, trener Miki Starčević, i njihovi savjeti sigurno da mi dobro dođu. Ja. Definitivno je velika stvar raditi već u Premier ligi sa malim brojem godina, ali bilo je tu i uspjeha sa Cibonom kao pomoćni trener sa Okorom, 2 titule hrvatskog prvaka i kupa. Je. Evo, i u Ciboni sam imao jedno prelijepo razdoblje. Prije svega rad taj u omladinskom pogonu, a nakon toga i s dolaskom Vlade Jovanovića sam bio njemu pomoćnik gdje sam stvarno dosta naučio o košarci, ovoj seniorskoj. Nakon njega drugčiji profil, ali vrhunska kvaliteta trenera Gašpera Okorna i gdje se sve završilo sa tom duplom Krunom. Odlično iskustvo, poznanstva s tim igračima i danas smo u jako dobrim odnosima i sa trenerima, i sa igračima, i sa ljudima tamo iz kluba. I za kraj ovog dijela emisije rad sa puno mladih igrača u prošlosti. Očito se to ne može preskočiti, ali na taj način imate dobru križaljku, zapravo dobro se možete rasprostati po ovom hrvatskom košarkaškom tržištu i znati tko, gdje, kako, što. Pa je, mislim, to je jedan blagoslov. Ti mladi igrači su... S njima je najljepše raditi, možda najteže, ali najljepše jer vidjeti taj neki napredak i njihov rast u svakom smislu te riječi je predivno iskustvo. Evo.
I neću zaboraviti ono što uvijek inzistiram. Radi se za mali novac. Kako to popraviti? To nije pitanje direktno za vas, ali naprosto moramo inzistirati. Možda će nekome ući u uho. Pa ne može se raditi s klincima za takav sitan novac. Radi se zaista za 1000 eura ili možda čak i manje. Apsolutno. To je, ja mislim, ko ima 1000 eura je ugodnih 10% u omladinskom pogonu. To je strašno, da. Nažalost, da. Ukoliko želimo kvalitetne igrače, moramo imati kvalitetne trenere. Ukoliko želimo kvalitetne trenere, moramo ih adekvatno platiti. Inače, ljudi se odlučuju za nešto drugo. Želimo i hoćemo i zato inzistiramo i pričat ćemo i dalje. Mi ćemo sada napraviti jednu laganu križaljku, sportsku razglednicu, statističku razglednicu onoga što je dio ovog našeg košarkaškog bića. Ajmo vidjeti tko su najbolji igrači uopće u hrvatskom prvenstvu, tko je najkorisniji ovoga trenutka. Krećemo sa najkorisnijim igračem ovoga kola, a to je Kevon Allen. Zaista imao nevjerojatan učinak protiv Splita. 29 koševa, 2 skoka, 2 asistencije. Pazite ovaj šut. 11, 11 i 7, 7 trice. Nešto što se ipak jako rijetko događa, indeks uspješnosti 33. Što se tiče ukupnog poretka, rekli smo, naš gost Dino Cinac je trenutačno najbolji hrvatski košarkaš. 601 bod, konkurencija u vidu Ivana Vučića i Krešimira Radovčića, ali i 40-ak bodova prednosti, što nije mala stvar. Što se najboljih strelaca tiče, Dino je i tu prvi. Prestigao je svoje konkurente iz Dubrovnika i Radovčića i Toni Ročaka. 17,7 poena po utakmici uz sav posao koji radi na drugim pozicijama. Što se skakača tiče, ovdje je Toni Ročak iz Dubrove prvi. Vuković je dugo nosio cijelu ovu nisku najboljih skakača, ali je otišao prema Tajvanu. Vučić je drugi, a Dino Cinac na trećoj poziciji sa skoro 7 skokova po utakmici. Najbolji asistenti Nikolas Nil iz Zaboka, 6 dodavanja po utakmici, nije nezanemarivo, odnosno nije zanemariva činjenica. Karlo Mikšić na drugoj, a Krešimir Radovčić na trećoj poziciji. Što se najviše ukradenih lopti tiče, to je trenutačno igrač iz Dubrovnika, Markiz Livaj, sa 3 uspješne krađe, ako tako možemo reći, Toni Ročak i Filip Vujčić na drugom i na trećem mjestu. Ajmo vidjeti kakva je trenutačno situacija na tablici. 27 pobjeda i 2 poraza ima Zadar, a Split lagano gubi tu bitku za prvo mjesto u oči samoga doigravanja, jer imaju 4 poraza nakon što su poraženi u dvorani Boška Božića Pepsija Cibona. Nakon poraza protiv Šibenke 22-7, vjerojatno će se i održati na tom trećem mjestu. Cervita junior 19-10, pa Dinamo 16-13. Zabok na 6. mjestu, pobjeda koliko i poraza, zapravo ovog trenutka jedan poraz za više, 14-15, Dubrovnik je 7. A Dubrava sada visoko 8. I tu poziciju, to mjesto dijele sa Šibenkom. Alkar je 10. vjerojatno siguran u odnosu na nasrtaje Depoling Škljeva i Bosko, o kojem smo pričali, trenutačno na zadnjem mjestu, tako će i ostati 1-28. Idemo vidjeti za kraj što nas čeka u sljedećem kolu, pa ćemo kasnije možda, ako ćemo imati vremena, malo i prelistati neke stvari. Zadar, Cervita junior večeras u 19 sati. S obzirom da je to bila velika bitka u Splitu što se kupa tiče, mogla bi biti izvrsna utakmica. U petak sutra, 3 susreta na programu. Bosko protiv Zaboka u 18, Dubrava protiv Dubrovnika u 20 sati i uz prijenos na Max Sportu u 20 sati Split protiv Cibone, veliki derbi. Vidjet ćemo koliko ovoga časa Cibona može. Dobili su ih praktički prije 10 dana. U subotu Alkar Šibenka u 20 sati uz prijenos na Sportskoj televiziji i na kraju nedjelja 18 sati Depoling Škrljevo protiv Dinama. To je ta grafička priča. Još jedan put čestitke našem gostu na svemu onome što zaista radi izvrsno. Možda da prokomentiraš i ti, s obzirom da zaista vodi u nizu tih jako važnih rubrika. U kojem smislu? Da, ljestvice, Dinu, da, ne, na Dinu prokomentiramo. A na Dinu? Da. Nisam, poprosti. Da. Ne smijem sad ovdje pred njima, njegovim manama, naljutit će se na meni. Pa nema ih puno. Šalim se. Jedna odlična sezona. Pokazao je da svojim radom i neodustajanjem praktički od toga što radiš možeš napraviti velike stvari. I ja mu iskreno čestitam na tome. Zahvalan sam mu što nije bio na nivou na utakmici protiv nas. I evo, to je to. I sretno mu dalje u ganjanju i ovoga naslova MVP koji je bitan, ali vjerujem njemu bitniji još taj rezultat sa klubom. Tako je, da se ne bi više crvenio, puno smo ga hvalili, ali sa velikim razlogom i zaista mi je drago da je ovdje danas s nama. Ova naša emisija svaki puta želi predstaviti ponekog igrača, pa ćemo danas predstaviti četvoricu i naši gosti će ih malo prokomentirati. Ima razloga o njima pričati jer imaju određenu kvalitetu. Za početak, Toni Ročak,
Dubrava, dok ga nije bilo, nije bilo niti lako. Zaista, bogom dan igrač za Dubravu, on je zapravo i švicarski reprezentativac. S njime radiš, kakav je točno? Pa sad ne smijem ni od njemu ovoga nešto negativno, jer će mi ovoga, neće mi vratiti onda na teren. Šalu na stranu, Toni je odličan momak. Ima potencijal jako velik. On je, ne zaboravimo, rookie, on je, ovo je prva godina. I ovaj, kvaliteta napadačka, obrambena, pogotovo jedan na jedan, je jako velika. Tamo je u tim statističkim podacima jedan od boljih kradljivaca, skakača. Da je bio zdrav, vjerujem da bi bio i u samom vrhu tog poretka. Borio bi se sa Dinom za tu poziciju. U taktičkom smislu kakav je? Dobar, jako dobar. On je igrač koji voli malo izaći iz okvira. Međutim, to je nešto što ga krasi, ajmo reći. Ne vidim to kao manu. Međutim, kada se stavi na višem nivou, ako dođe do toga, ja vjerujem da hoće, kada se stavi u okvire nekakve taktike, mislim da može biti još kvalitetnije. Dobro, sljedeći je Krešimir Ljubičić, pa ću zamoliti Dinu da nam nešto kaže. Sigurno mu baš nije jednostavno, jer je Ljubičić teži, jači, viši, a opet često se susrećeš zapravo sa njime. Krešo Ljubičić, gdje su njegovi limiti, kakav je ove sezone? Pa evo, da, on znači uvijek se tu vrti u našim najboljim klubovima. Okušao se i vani. I s jedno veliko tijelo, igrač koji zna košarku, koji je evo i dugo radio sa našim izbornikom, gdje je vjerojatno upio te neke zahtjeve i bazične stvari. Snalazi se odlično u reketu, dosta je snažan, pa se tu evo najčešće rješava sve udvajanjima. On opet nalazi ta rješenja, izbacuje lopte vani gdje profitiraju sigurno Splitovi šuteri. Igrač stvarno koji uvijek pokušava biti na nivou, ide maksimalno, trudi se i... Ako te trener stavi na peticu da se boriš s njime, zapravo kako se boriti? Na neki način uvijek želim klincima reći koji ovo promatraju, kako se za takvog igrača pripremiti? Pa ja odnosno na te igrače opet imam neku prednost, malo niže težište, ajmo reći. Ono, dosta sam čvrst u toj kontakt igri, pa sad imam opciju ono, ili se pokušati prvih nekoliko minuta boriti sa njime i izbjegavati te prekršaje koje te veći igrači lako mogu uvesti. I onda mijenja taktiku, odlučit se za neku vrstu odvajanja, da li je to odozdo sa baselinea ili sa prvog pasa i dalje rotirati, pokušavati krpati. Ali uglavnom, eto, kao što su ljudi govorili, centri meti koštaju ekipe koji imaju takve igrače, u prednosti su. Da. I mi se moramo snalaziti, manje ekipe protiv takvih. Evo. Svakako ću te moliti u nastavku da prokomentiraš jednog igrača koji nije tvoja pozicija, ali budući da komuniciraš najčešće sa Niklasom Nilom, rekao bi da je Karlo Mišić iz Dinama igrač koji je ove godine profitirao, koji ima dosta asistencija, koji može utjecati na ekipu. Kako ti se čini on? Pa je, prošle godine sam čak sa njim bio i suigrač u Gorici, jedan dobar dio sezone. Jedan vrlo vrijedan, zahvalan igrač, uvijek daje maksimum i to mi se možda najviše svidjelo kod njega. Kad sam ga upoznao u tih prvih par utakmica, doslovno ono igrač koji će se baciti na glavu za svakom loptom. I sigurno nije slučajno što je trener Sesar ga odmah odlučio potpisati nakon svog dolaska u Dinamo i znao je što sa njime dobiva. Da, zapravo obožavam tu karakteristiku, pogotovo kada suigrači to prepoznaju, daje sve od sebe. To je valjda ipak vrh u sportu, uopće u životu. Pa da, evo, to kroz ove, nažalost, mlađe generacije jako teško dobiti. Jednostavno, klinci su danas ono, posvuda i najmanje su fokusirani na te treninge i to kad dođu u dvoranu i jednostavno misle da će im sve doći nekako zdravo za gotovo, da su oni tu, bave se košarkom i da će sad stvari ići stepenicu po stepenicu, ali nažalost u sportu nije tako i sport ne prašta, eto, ako se dođe tako do nekog opuštenja. Tako je, to možemo pogotovo lakše reći kada uđemo u neke godine, sazrijevanje je logična činjenica za te mlade igrače, mi ih ovdje ne kudimo, već nastojimo angažirati da iz ovoga prekrasnog sporta naprave najviše. A Ivan Majcunić je igrač koji sve to također čini mi se ima. Naš gost, Marijan Bagarić, je s njime radio. Zaista mi se čini jedan ozbiljan, odgovoran i jako kvalitetan lik. Je, u dva navrata zapravo. Jednom smo radili kao dok je bio junior, igrao za ekipu mladosti koji je tu ekipu nosio. To je bila jedna zanimljiva ekipa. I kasnije u seniorskoj ekipi Cibone. Van serijski šuter.
To je ono zapravo što ga najviše ističe između ostalih igrača. Međutim, kako odmiče sa iskustvom, dobiva te ideje kako i napast na drugi način. U ovoj ekipi Cibone, koja je onako po ulogama jako lijepo u tih pet igrača, opet kažem, nažalost, nije to idealna situacija, ali u tih pet igrača on je taj jedan back shooter pravi i radnik veliki i svaka mu čast na svemu što radi. Ovo što si rekao, meni je svaka iskra u komunikaciji zapravo interesantna, ali me zanima kako postati konzistentan šuter. Je li to samo talent? Koliko ti, na kraju krajeva, kao strateg i trener, možeš utjecati sada već u fazi kada treneraš profesionalce? Koliko se tu može napraviti ili je jednostavno Majconić jedan od onih koji imaju taj bogom dani talent? Pa ta mekoća, preciznost je sigurno urođena. Talent, tako je. Međutim, mislim da upornost i rad i broj ponavljanja prestiže ovu uređenu preciznost. Tako da, znači, ako imaš preciznost, još si velik radnik, onda imaš veliku šansu da postaneš jako dobar šuter. Međutim, sa velikim brojem ponavljanja, sa upornošću, kao i u svemu drugome, mislim da se može tu napraviti velik pomak. Dobro, to je uopćeno, a žele li klinci danas ponavljati? Radio si jako puno sa njima. Ima li netko od njih želju nakon treninga, hoću još? Pa ima. Znači, ima, klinci žele raditi, žele napredak, žele dodatno. Međutim, postoji tu puno drugih problema od termina u dvoranama i tako dalje, s čim se mi, nažalost, čak i u najvišem ranu... Znači, ponekad da ih tjerate iz dvorane, moraju ići. Ponekad je čak i tako. To je grozno. Iako, evo, individualno je, ovisno o osobi, jel? Dobro. Idemo sada najaviti, poštovani gledatelji, u našoj emisiji Hrvatska košarka, dvije utakmice koje mi se čine ipak ovoga trenutka najinteresantnije, a možda prozborimo neku i onome što će odraditi Zabok i Dubrava, ali već večeras u 19 sati u Zadru Cervita junior. Dino, gledao si vjerojatno tu utakmicu u kupu, radio sam ju, pa mi se činilo da čak Cervita junior može doći do pobjede. Da nije bilo zadnje četvrtine, možda bi se to i dogodilo. A to je sigurno jedna ekipa koja se može i uključiti na jedan dobar dan utrku za naslov prvaka sa svima. Ta utakmica je bila specifična. Tu se razigrao Rašić, pogađao je neke nevjerojatne šuteve na početku utakmice i Zadar jednostavno nije imao odgovora na to. Dugo se tražio, ali Zadar ko Zadar, evo, s ovim konstantnom igrom, je doslovno guši protivnika polagano i na kraju su opet istjerali vodu na svoj mlin. Možeš li prepoznati zapravo eventualno umor kod Zadra? Sigurno to navijače Zadra posebno zanima jer oni još imaju sada budućnost u regionalnoj ligi, moraju to odraditi. Šesti su i igraju sa 6-7 igrača. Je li ih načeo umor ili se mogu osvježiti? Pa je, sigurno da je. Neki tu stoženi igrači su dosta odmarali kroz ovo naše prvenstvo, a neki nažalost moraju tu malo povući za njih. I smatram da sigurno je prioritet Zadru ta ABA liga i da će skupiti snage za ovu završnicu prvenstva, prijestvo kraju. Imaju iskustvo, imaju dovoljan kadar i ako ih se i desi neka loša sreća, smatram da tu uvijek može neko iskočiti. Sva sreća, naravno, košarkašima Zadra u tim okršajima protiv Crnogoraca, a kasnije ćemo se u potpunosti posvetiti onome što je nama najvažnije, a to je Hrvatsko košarkaško prvenstvo. Marijan će nam pričati o Splitu i o Ciboni, to je uvijek velika utakmica, ali čujemo, vidimo, problemi su sve dublji i teži, sada i Radođić. Da, Split je svakako u ovoj utakmici, pogotovo zbog izostanka Radovčića, favorit. Da. Još je domaćin, ali nikad ne treba otpisati Cibonu i vidit ćemo. Može biti zanimljiva utakmica, ali, kažem, puno nezanimljivija zbog neigranja Radovčića. Dobro, Cibona je trajala sa njime zaista na jedan fenomenalan način i mogla skinuti svakoga. Pobjedili su i Zadar u gostima i Split. Ali sada bez njega, vidjelo se u Šibeniku, to više nije moguće. Teško, jako teško. Mislim, ok, u Šibenik je odigrao dobru utakmicu. Promijenili su trenera, sve se nešto izdogađalo, ne pita se samo jednu stranu, ali slažem se, velike to hendikep. Da. Velike hendikep što ih je samo pet, mislim, seniorskih igrača. Ok, ima, to su juniori među boljima u Hrvatskoj i mogu participirati. Tu je sad taj Katanović, Pavković, koji su po meni već seniorski igrači, iako godinama nisu, ali velike hendikep.
pogotovo na takvoj osjetljivoj poziciji. Katanović se počeo oslobađati, radio se s njime, pa me zanima 16 godina, 2007. godište. Da, nisam radio nikad ali sa Borom. Ali bio si Bosku dao, prosti. Da. On je taman dok sam ja bio još u Ciboni sa U17, U19 ekipom, taman je ali nakon dobro, toga znaš, došao. U principu, da. Kako je, znam, kako ne. Jedan svakako zanimljiv momak koji se ponaša i igra kao da je 97. a ne 2007. godište. Odlično. I mislim da ima ozbiljan potencijal. Dobro, sada ćemo dvije, tri rečenice reći o našim košarkašicama, jer 20. kolo je već donijelo zaista spoznaju da je ovdje velika bitka. Ja ću vam sada pročitati kako stoje stvari na ljestvici i što nas očekuje od interesantnijih utakmica. Dakle, Raguza se još prošloga tjedna probila na prvo mjesto sa 17 pobjeda i 3 poraza, a ovdje su tri ekipe sa omjerom 16-4, Trešnjevka, Plamen Požega i Košarkaška akademija Žana Lelas. Tako da nikada uzbuljivija, ali baš nikada uzbuljivija bitka među košarkašicama nije bila. Pogotovo ako uzmete tu još i peti Medveščak koji ima omjer 15-5. Dakle, u samo dvije pobjede su naše najbolje ekipe, odnosno njih pet. Šibenik je na šestom mjestu s omjerom 11-9, pa onda FSV 8-12, osmo mjesto Pula Orka 7-13, deveto i deseto mjesto dijele Brod na Savi i Zadar Plus sa omjerom 5-15 i na kraju Split Zagreb 2-18. Zašto je to interesantno? Zato što ove nedjelje u 18 sati igraju košarkašice Zagreba i Splita i to je zapravo direktna bitka za ostanak u ligi. Tko izgubi, vjerojatno će u slabije društvo, a tko pobjedi, razigravat će kasnije sa ekipom koja dolazi iz drugoga razreda. Također ističem i utakmicu između Košarkaške akademije Žane Lelas i Medveščaka u 16 sati u subotu, jer je to prava lijepa bitka za prvo mjesto. Toliko o košarkašicama, svakako ćemo i sljedećeg tjedna o tome razgovarati. A pred kraj naše emisije malo ćemo educirati, odnosno pokušati shvatiti kako igra hrvatska košarkaška reprezentacija, kako to igraju naši najbolji klubovi kroz nekoliko inserata. Pa za sami početak idemo i molimo insert broj 1, Hrvatska protiv ukrajinske reprezentacije. Sami početak, prva akcija, pick and roll, Zubac, Smith. Zamolit ću za početak Marijana da nam to prokomentira. Imaćemo i ponovljenu snimku. Da. Pa evo, ovdje je situacija gdje je ulazak u napad playmaker za razigravač za poziciju četvorke i koji ulazi, tu je trebao biti Zubac, Šarić, blok, leđni blok i onda se događa da Šarić napušta tu i ovi Smith i Zubac odigravaju na praznoj strani pick and roll. To jest, ovdje je bila situacija uručenja gdje su napale nakon toga. Evo, pogledat ćemo ovdje još jedno. Ali dugačka akcija koja ima svoj smisao, zaista mislim da figure rade sve što treba. Da, zanimljivo je to što dosta sličnu akciju igra naš sutrašnji protivnik, Dubrovnik. I ovdje je jednostavno došlo do uručenja na praznoj strani gdje se ostvarila neka prednost i evo gdje smo to uspješno realizirali. Kao da Perinčić ima neku suradnju sa da. Josipom Sesarom. Imaju tu suradnju već od ranije, a naravno sada i u okviru hrvatske košarkaške reprezentacije. Hrvatska Ukrajina, sljedeća akcija, da vidimo kako to radi Hezonja i Filipović. Dino, Filipović je ovdje jako interesantnog kretanja, pa sada kada se ovo razbukta, komentirat ćemo kako je pomogao Hezonji. Pa je, da, evo. Filipović, moj bivši suigrač iz dana rumunjskih, tu je akcija, on prevodi loptu, čeka, znači stegeri su za Hezonju koji izlazi i odigra hand-off sa Filipovićem. Smith bi tu trebao napraviti leđni blok za Zubca, ali dobro su pripremljeni, razbijaju tu kretnju, čak je bio i prekršaj koji nije sviran. I onda dolazi do hand-offa Marija i Filipovića i tu jednostavno Hezonja prepoznaje situaciju da dolazi do problema i svojom individualnom kvalitetom, na loš switch, back-back, kažnjava, uzima šut za 3 poena i eto, dobra akcija. Da, možda da prokomentiramo Filipovića dok ne krene sljedeći insert, kao da se od tih igrača koji su participirali u hrvatskom prvenstvu, sada je u Igokeji, snašao najbolje i kao da pruža najviše. Pa je, evo, jedan igrač koji je bio uvijek pod nekim upitnikom zbog svog tog sajza. Da, odmah bacimo to u ladicu, ali u principu vidi se da se može. Apsolutno, apsolutno, jer karakter je najbitniji i evo, on je najbolji primjer za to. Igra odlično i za reprezentaciju
Evo sad bih, ok, ne stignem toliko pratiti. Da, jasno. Ali inflacija, što ispratim, tako je. Da. Mislim, i ovaj naš posao. I tamo igra dobro i ne bi ga sigurno trener Jovanović doveo tamo da nije kvalitetan igrač. Dobro, sada jedna obrana. Ne govorimo toliko o obrani, ali osobito mi se svidjela obrana hrvatske košarkaške reprezentacije u sljedećoj akciji protiv ukrajinske reprezentacije, pa će nam trener tu pomoći. Čini se da se naprežu do najviših razina i stižu sve. Ovdje se dogodilo to da smo malo pukli jer je Filipović zapeo u bloku. Međutim, ovdje to spašavanje žive glave i dobra rotacija. Na kraju su dvojica otišli na ovog jednog, ali znajući da je kraj vremena, događa se ovdje da Ukrajincima ističe napad. Evo ovdje vidimo uručenje i tu je Filipović dužan bio izbjeći blok, jel bilo bolje da ide ispod ili preko, sad to isto i u dogovoru. I ovdje Šarić dobro zaustavlja 1-1. Imalo su oni tu imali loš spacing, međutim vade se sa ekstra pasevima, ali znajući gore da istek vremena, dvojica naših odlaze na taj posljednji pas u korner i oni nisu uspjeli ni uputiti šut. Imam osjećaj da je velika pobjeda, da igrač uvijek proslave kvalitetnu obranu s tisnutim šakama. Dino, to je neka vrsta baš pobjede kada se ovako sve homogenizira? Pa je, je. Ja mislim, ja sam nekog viđenja da bi uvijek trebao igrač proizlaziti iz obrane i tako stvarati neko samopouzdanje. U napadu to je uvijek varljivo. Šut može ući i izaći, ali ako ti odradiš maksimalno tu obranu, ona će te jednostavno uvijek nagraditi tu malo prostora da nešto zašteka. E sada ono što posebno cijenim i respektiramo i vjerojatno i vi. Želimo brzu modernu košarku, lakše kada je tu Mario Hezonja. On može povući zaista na nestvaran način. Istina, otvara se i more prostora ispred njega. Pa da vidimo u sljedećoj akciji kako je to Hezonja u hrvatskoj košarkaškoj reprezentaciji napravio nakon promašaja protivnika. Sve se čini jednostavno, ali imam dojam da ipak nije tako. Ajmo prvo, Dino, ti da mi kažeš. Okay. Tu je za početku napad Ukrajine bio dosta loš spacing, gdje je jedan naš igrač stajao između dva šutera i došlo je do šuta preko ruke. Mario je skupio taj skok, a on je ono, recimo kao playmaker sa tom visinom, uzeo je loptu, povukao je, vidio je nesporazum u obrani, tu je znači dolazilo do komunikacije. Pola ekipe vjerojatno tražilo svog čovjeka. Mm-hmm. Druga polovica je očekivala da će to zatvoriti najbliži čovjek ili zadnji čovjek, uzeti ga i jednostavno mu se otvori autoput do koša i sa ovim fizikalijama bilo bi grhota ne uzeti to zakucavanje. Da, Marjane, laički pitanje, možda zaista površno, ali čini se da se možda prerijetko koristi ovakva situacija ili zaista morate imati tijelo kao što je Hezonja? Pa dobro, mislim da ovdje baš bila situacija gdje mi nismo planirali uopće ulaziti u kontranapad. Otvorilo se more. Ali se otvorilo zbog loše defanzivne tranzicije i zbog loše komunikacije, što je Dino rekao, u obrani. I on je to iskoristio sa njegovim predispozicijama. Savršenim, da. Da. Kada smo već kod kontri, i hrvatsko košarkaško prvenstvo može ponuditi akciju takvog tipa, pa će nam Marijan zapravo nastaviti o kontrama pričati i kako zapravo eventualno na tome raditi. Crvita je poznata kao momčad koja to može odraditi dobro. Ajmo prokomentirati. Je. Cedevita cijelu sezonu trče fantastično i imaju takve igrače. I ovdje vidimo pravovremeni pas za Serdarušća koji ima taj fin i dugi korak i to je jedan od njegovih glavnih oružja. Kada radite na treningu Dubrave, želite sigurno ovakvih situacija što više? Pa je, uvijek je nakon dobre obrane ili nakon skoka defanzivnog, pa čak i nakon primljenog koša, uvijek svakom treneru, ja mislim, ideja pokušati realizaciju ostvariti kroz tranziciju. Ako to ne prođe, onda nekakva sekundarna tranzicija da bi se ušlo na kraju u taj postavljeni napad. Moraju li se gurati igrači, morali se podviknuti, možda opet jesu površna pitanja, ali sve me zapravo zanima. Pa ovisno, mislim, ako je to način na koji se trenira, ne mora, ali u nekim slučajevima da. Moramo dati usporedbu sa Euroligom. Tamo sve izgleda na atomski pogon. Kako doći barem do FIBA Lige prvaka, koja isto uopće nije loša? Da. Pa dobro, teško je to usporediti. Bolje da se uspoređujemo sa nečim kvalitetnim nego lošim, ali kvaliteta tih igrača, na kraju krajeva zbog čega su oni i na toj razini, zapravo i čini razliku. Da. I to je zapravo suština.
Dobro, zadnja akcija koju smo pripremili u ovoj našoj priči vezana je za Luku Božića. On je jedinstven, a Dino se dosta često s njime tuče, pod navodnim znacima, pa će nam prokomentirati i ovu akciju i kako je zapravo igrati protiv Luke Božića. Pa evo, dobro znana akcija, što iz ABA lige, što iz Hrvatskog prvenstva. Kad je on u sastavu, naravno on je prva opcija da mu se spusti lopta dolje, jer u svojoj toj rotaciji on je nekako igrač na kojemu mora biti igrač bržih nogu, što znači i slabijeg tijela. Tu se onda izvlače van Žganec i Davis, koji su malo jači fizički možda, to jest većih tijela. Izvlače van visoke igrače, on ostaje tu sam sa manjim match-upom. Potrebno je udvajanje sa svih strana, jer Luka doslovno prolazi kroz druge bekove i eto, nosi ih svojom fizičkom snagom. I tu je, to je ono što je specifično za Zadar. Trener Jusup to je prepoznao, zna koristiti svoje prednosti. Susret s njim na parketu, to me zanima, ta fizička snaga, nisi ni ti slab? Pa, evo, bili smo i suigrači, dobro, on je bio štada mlađi. Kasnije kroz karijeru je on tu svoju fizičku spremu digao na još jednu višu razinu. I ono, jedan jako tvrd igrač. Što se tiče mene i mojih match-upa, savršen je. Najdraže mi je kad mogu sa nekim ući čvrsto i boriti se za poziciju, a nekad je taj igrač mekan i lako pada. Jasne. Da, stvarno, evo, svaka čast na tome što radi. Odlično to prezentira na terenu i nije samo izgled snaga, nego postalo je funkcionalno i daje rezultate što u ABA lige, što u Hrvatskom prvenstvu. I dobro, sami kraj, Marijane, možda da prokomentiramo baš njega jer on je vrhunac i može li uspjeti u sredini koja ga izgleda traži, a to je Valencija. Mi to ne znamo hoće li se to dogoditi, ali kada bi otišao u Valenciju, kakav bi, šta misliš, bio njegov status? Ha, teško pitanje. Mislim, njegova kvaliteta je neosporna i čovjek dominira i ABA ligom i Hrvatskom ligom. Očito njegova predanost, kao što je Dino rekao, njegovo tijelo je izgleda na puno većoj razini nego što su to tijela naše lige. Uh-huh. Taj šut je dosta digao, imao samopouzdanje i ne bi se čudio ničemu ni da ode na neku visoku razinu, ni da tamo ima sasvim neku pristojnu ulogu. Mi mu naravno želimo svu sreću, a ja želim svu sreću i vama u nastavku ne samo ovoga prvenstva, već i karijere. Marijan, Dino, baš mi bilo drago da smo komunicirali kroz ovu našu današnju emisiju. A mi ćemo, poštovani gledatelji, ovdje podvući crtu i staviti točku i završiti ovu emisiju Hrvatska košarka. Već gledamo prema rujnu jer me jako intrigira ta utakmica hrvatske reprezentacije protiv reprezentacije Europe za našega jedinstvenog Dražena Petrovića, ali bit će vremena o tome opširno pričati kroz neku našu sljedeću emisiju. Ali požurite, ulaznica još ima jako malo za arenu za 5. rujna. Što se mene tiče za danas toliko. Hvala gostima, lijepi pozdrav, vidimo se za tjedan dana.